U ovom videu istražujemo kako je Osmansko carstvo ostavilo dubok trag na jezik, običaje i svakodnevni život Bosanaca. Od jezika preko hrane do tradicija, osmanska kultura oblikovala je Bosnu na načine koje još uvijek možemo vidjeti i osjetiti. Hajde da krenemo na ovo putovanje kroz historiju. Osmansko carstvo je trajalo više od 400 godina, a tokom tog vremena turski jezik je imao ogroman utjecaj na bosanski jezik. Danas, mnogi osmanski izrazi su postali sastavni dio svakodnevnog govora. Na primjer, riječi poput čorba, sarma, kahva i teferić su samo neki od mnogih izraza koje svakodnevno koristimo. Ovi izrazi nisu samo riječi, oni nose i osjećaj osmanske gostoljubivosti i kulturnog uticaja. Jedan od najvidljivijih tragova Osmanskog carstva u Bosni je naravno kuhinja. Jela poput ćevapa, baklave, pite i sarme su postala simboli bosanske gastronomije. Uzevši u obzir bogatu tradiciju osmanske kuhinje, možemo vidjeti kako su Bosanci prihvatili te recepte, prilagodili ih vlastitim ukusima i tako stvorili jedinstvenu kulinarsku tradiciju. Osmansko carstvo nije samo donijelo jezik i hranu, već i brojne običaje koji su oblikovali svakodnevni život. Tradicija pijenja kahve, oblačenja fesova, te proslava poput Bajrama postale su neizostavni dio bosanske kulture. Posjetiti kuću u Bosni je gotovo nemoguće bez ponude kahve. Kahva je više od pića, ona je ritual, način povezivanja i dijeljenja trenutaka. U Bosni su brojne građevine i spomenici svjedoci osmanskog uticaja. Džamije, mostovi, sahat kule. Sve to čini nasljeđe koje je Osmansko carstvo ostavilo iza sebe. Najpoznatiji primjer je Mostar i Stari most, remek djelo osmanske arhitekture koje danas simbolizira povezivanje i trajnu baštinu. Religija je odigrala ključnu ulogu u oblikovanju bosanske kulture pod Osmanlijama. Iako su osmanski vladari uveli islam kao dominantnu vjeru, Bosna je bila i multireligijska zemlja gdje su se islamski običaji susretali s pravoslavnim i katoličkim. Na primjer, iako je islam bio dominantan, katolici i pravoslavci su nastavili prakticirati svoje vjerske obrede. Ovo je stvorilo jedinstveni vjerski pejzaž koji je oblikovao i svakodnevni život ljudi. Osmanski utjecaj nije zaobišao ni muziku. Sevdah, specifičan oblik bosanske glazbe, ima duboke korijene u osmanskoj tradiciji. Sevdah nije samo vrsta muzike, to je emocionalni izraz bosanske duše. Turski instrumenti i melodije pomiješali su se s bosanskim folklorom, stvarajući prepoznatljiv zvuk koji traje do danas. Osmanski običaji su također oblikovali bosanske festivale i proslave. Bajram, kao vjerski praznik, danas je najvažniji događaj u godini, a njegovi običaji potiču iz osmanskog perioda. Za vrijeme Bajrama ljudi se okupljaju u obiteljima, obavljaju molitve, daruju jedni druge, a sve to je utemeljeno u tradicijama koje su donesene iz Osmanskog carstva. Osmansko nasljeđe u Bosni nije samo stvar prošlosti. Ono živi u jeziku, hrani, muzici, običajima i svakodnevnom životu Bosanaca. Osmansko carstvo je ostavilo dubok trag u formiranju kulture koja je danas jedinstvena,
a bogatstvo tih tradicija možemo doživjeti svakim korakom kroz Bosnu. Hvala što ste gledali. Ako želite saznati više o bogatoj historiji i tradicijama Bosne, ne zaboravite da se pretplatite na kanal Istina iza mita i ostavite komentar. Do sljedećeg puta.